Iz Tuzle vas vodimo u grad Kotor Varoš koji je dio entiteta Republike Srpske. Rezultati povratka prognanih i raseljenih Hrvata na tom su području vrlo slabi. Malobrojni povratnici i predstavnici Katoličke crkve kažu da za to nisu ni stvoreni uvjeti. Proces je kasno krenuo, a obnovu i održivi povratak često su opstruirale i lokalne vlasti. U Kotor Varošu je naš novinar Vjeko Hudolin. Dobar dan, kolega Hudolin. Recite nam što je novo u tom dijelu Bosne i Hercegovine. Dobar dan. Po prvi put u ovoj našoj emisiji javljamo se iz Kotor Varoša, grada u entitetu Republike Srpske, 30 km jugoistočno od Banja Luke. Do rata u tom gradu i okolici živjelo je 10.700 Hrvata ili 29% od ukupnog stanovništva. Nakon etničkog čišćenja na području te općine živi samo oko 250 Hrvata. Dakle, ni ovdje se nije dogodio pravi povratak. Kako žive Hrvati na tim prostorima Bosne i Hercegovine i imali nade u veći povratak? Pogledajmo prilog. Ovo su slike spaljenih, razorenih, opustošenih i praznih sela u Kotorvaroškom kraju. U njima su Hrvati do rata bili većinsko stanovništvo. Spomen obilježje ispred župne crkve podsjeća na 525 Hrvata stradalih u Drugom svjetskom ratu, ali i na stradale branitelje i civile u proteklom ratu. U nepuna 4 mjeseca u ljeto 1992. 174 Hrvata su poginule i ubijena u ovom kraju, a sav hrvatski narod je doživio teški egzodus stradanja i ubijanja. Nažalost, od 10.700 Hrvata koji su živjeli u Kotorvaroškom kraju, sada ih je samo oko 250. Među njima malo i to uglavnom starih povratnika. Pa da ima baš neki povratak, uglavnom, baš masovno nema, pojedinačno ima, uglavnom ljudi dolaze čiste i sređuju i tako to, preuređuju svoje i tako to. I vjerujte da je najveći problem obnova, gdje je puno porušenih, od 1200 porušenih objekata, samo oko 100 je obnovljeno do sada. Na slab povratak ponajviše je utjecalo to što je proces obnove kasno započeo, što je to, kako ocjenjuju kotorvaroški Hrvati, stalno netko opstruirao. S druge strane, same vlasti cijelog ovoga entiteta nisu nikad bile blagonaklone povratnicima, jer su smatrale da im se nešto oduzima od onoga što su obećavale onima koji su ovaj narod protjerale. Godine su prolazile, a vraćali su se samo najhrabriji i najuporniji. A među njima su i braća Stipo, Ivan i Mile Marić, koji su napravili pravi gospodarski podvig. U svom rodnom kraju, naselju Šibovi, prije 7 godina podignuli su suvremenu tvornicu koja zapošljava 112 uglavnom mladih ljudi. Radim pretežno za autoindustriju, 95% ide izvoza za Njemačku, Austriju, Švicarsku, Francusku i vanjsko tržište. Kako ste se odlučili da upravo se vratite ovdje u Kotorvaroš? Pa čisto da se ne zaboravi u rodno mjesto, malo. Da se investira ovdje, da im pokaže da ima života i u našem kraju. Općinski načelnik zadovoljan je gospodarskim oporavkom Kotorvaroša, ali svjestan je, kaže, i najvećeg problema raseljenih Hrvata, obnove njihovih kuća, u čemu im općina ne može pomoći. Očekujemo u ovoj godini da se krene 10 kuća, a u saradnji sa OPEK-om, odnosno fondom OPEK-a i regionalnog povratka. Mi očekujemo i sad ovaj regionalni program stambeni da će nam stvarno tu pomoć dosta da se ljudi obnovi imovinu i da se mogu vratiti. Prijavilo se po mojoj evidenciji 385 ovoga domaćinstava. I mi pozivamo ovim putem sve ljude da se obrate za pomoć. U općini Kotor Varoš kažu da će se u međuvremenu ostvariti neki projekti vodoopskrbe, izgradnje putova i elektrifikacije sela u koje se žele vratiti Hrvati. No bez veće pomoći entitetskih državnih vlasti i međunarodne zajednice teško je očekivati da će uskoro biti masovnijeg povratka. O razmjerima etničkog čišćenja u proteklom ratu na području bosansko-hercegovačkog entiteta Republike Srpske još i danas podsjećaju brojna sela u kojima su kao većinsko stanovništvo živjeli Hrvati. Oni su od 1992. do 1995. doživjeli pravi egzodus, a i dalje nisu stvoreni uvjeti za povratak. Hrvatska sela u okolici Kotor Varoša posjetio je kolega Vjeko Hudolin. Ovo je mjesto Sokoline koje su do protjerivanja naseljavali Hrvati.
ostale su samo ruševine bez traga života. Marko Bilobrk s puno emocija pokazuje svoju srušenu kuću do koje nismo mogli ni doći. Sve su kompletno porušene, devastirane u ratnim djelovanjima 1992. godine. Kompletno je stanovništvo protjerano, niti jedan stanovnik se nije vratio i stalno imamo otpor. Ista sudbina snašla je i sela Jakotina, Postolje, Srednje Brdo, Viševice i Zagrađe, koja su u sastavu Župe Sokoline. U njima je prema popisu iz 1991. godine živjelo 1526 Hrvata. Danas, nažalost, ima jedna obnovljena kuća u kojoj čovjek povremeno dolazi i živi, a sve ostalo, pet cela Župe, potpuno prazno. Prije pet godina je iz federacije uplaćeno nekakvih 100.000 maraka za trafostanicu koju smo naravno imali, koja do dana današnjeg nije niti jedan korak napravljen. Trenutačno se u tom kraju gradi regionalna cesta koja, kažu, znači svojevrsnu nadu onim malobrojnima koji se žele vratiti. Međutim, ovaj put isto tako ovdje može značiti dvosjekli mač, jer bi mogao ponukati ljude koji su s ratom otišli odavde da ovaj rajski kraj prodaju, zapravo poklone. Ovo su Bilice, selo u kojemu je do rata živjelo 550 Hrvata. Godine 1992. 30 ih je ubijeno, ostali su protjerani, a kuće su ispaljene i uništene. Nitko se do sada nije vratio. U protekla dva desetljeća obnovljene su samo dvije kuće. Mene ono što raduje da je obećana sad struja i u popekom programu iće sada dvije u naredna 2-3 mjeseca, a ima barem ono što je predano oko 15 kuća, znači iz ovaj regionalnog povratka stambenog zbrinjavanja kuća, pa se nadam da će to sve proći da bi moglo nešto se opet živnuti vratiti. Malo je bolje stanje u Vrbanjcima i okoli 6 naselja, gdje do rata živjelo više od 3000 Hrvata, a vratilo ih se samo 34, uglavnom starijih. Fino mi je, mirno mi je, samo malo opustošeno, nema naroda, nema toga ko što je bilo prije rata i to sve. Baš prošle godine već 10 kuća koje ljudi sami svojim snagama ili nanovo grade ili obnavljaju i uživaju ovdje provesti vrijeme i koriste svaki slobodan trenutak da dođu. Koliko god se ljudi željeli vratiti, najveći je problem naći posao. Koliko god mi željeli da se to ostvari, trenutne mogućnosti zapošljavanja ovdje nisu baš ono što bi odgovaralo našem čovjeku i njegovoj struci. I to je glavni problem. Jer kaže, gdje ću raditi? Treba se potruditi, raditi neke konkretne stvari, projekte. Ljudi bi se vratili, ljudi bi mogli se živjeti od poljoprivrede i od ekoproizvodnje i svega toga, ali ni po čemu mi ne vidimo da nas neko želi tu. Raseljeni Hrvati koji su pod ko zna koji put podnijeli zahtjeve za obnovu obiteljskih kuća, iskreno se nadaju da će barem taj proces napokon početi. Ali sve je to još jako daleko od stvarnih uvjeta za održivi povratak.